Teško je, a i nepotrebno djeci zabraniti uporabu računala. Kao pomoć u učenju ili kao sredstvo za igru. Računalo je danas nemoguće izbjeći. Najprivlačniji je internet, no tu se skrivaju zamke, posebno za najmlađe. Stoga djecu treba naučiti kako se odgovorno ponašati u virtualnom svijetu. Mala škola u malom mjestu može biti itekako važna, osobito kad ima dobre učitelje i učenike s isto tako dobrim i zanimljivim idejama. Upravo je takva osnovna škola u Velikom Bukovcu, mjestu na samom rubu Varaždinske županije, koju pohađa 380 učenika. Ova škola već nekoliko godina sudjeluje u raznim međunarodnim projektima. Najnovijem koji su osmislili, svrha je zaštititi djecu pri korištenju interneta. Važno je zato što ne smijemo stavljati sve svoje podatke. Moramo ih zaštititi zato što može se netko lažno registrirati i može nam naštetiti i možemo imati problema zbog toga. Ne smijemo stavljati puno slika svojih i ne smijemo prihvaćati zahtjeve i komunicirati s strancima. Doma imam puno slobode, ništa ne kontroliraju, a u školi imamo ipak ograničenje. Na društvene mreže ne smijemo baš u školi, a doma imam slobodu. Znači li to da tvoji roditelji imaju povjerenja u tebe? Da, oni misle da sam ja savjesna i ja mislim. U ovoj školi već više od 10 godina informatika se kao izborni predmet uči od 1. razreda. Stoga ne čudi da je ovdje sigurnost na internetu itekako važna. Osobito kad se zna da ima djece koja se internetom počnu koristiti već s 3 godine. Prije nego li nauče pisati i čitati i prije nego što znaju što je pametno, a što nije. Iako je na internetu prilično teško osigurati zaštitu, zahvaljujući projektima i trudu cijele zajednice, ipak se lakše štite oni najranjiviji. O rizicima projektu u školi razgovaramo s učiteljicom matematike i informatike u osnovnoj školi Veliki Bukovac, Lidijom Kralj. Dobar dan. Dobar dan. Evo, čuli smo, vrlo je važno djeci osigurati sigurnost na internetu. U školi Veliki Bukovac tome pridajete veliku pozornost. Kako to činite i na koji način učite djecu kako se ponašati? Pa u osnovnoj školi Veliki Bukovac mi već 15 godina imamo informatiku kao izvan nastavni predmet od 1. razreda. To znači da je velika odgovornost i na učiteljima i na cijeloj školi da djecu zapravo pripremimo za digitalni svijet. Dakle, prvenstveno djelujemo preventivno, poučavamo ih kako zaštititi osobne podatke, kakva ponašanja su primjerena, odgovarajuća za virtualni svijet, ali isto tako i kako naučiti i kako iskoristiti dobre strane interneta. Je li dobro braniti djeci korištenje računala i interneta? Branite li vi u školi takve sadržaje? Pa ja bih rekla da je prvenstveno preventivno djelovanje najbolja varijanta. Naime, mi u školi ne blokiramo sadržaj, imamo samo filtriranje koje ima Carnet na nivou cijele Hrvatske, ali nastojimo djecu poučiti. Dakle, ukoliko oni žele koristiti društvene mreže, mi ćemo ih naučiti kako složiti postavke privatnosti, tako da pripaze koje sadržaje dijele. Naravno, učenicima mlađim od 13 godina ne dozvoljavamo korištenje Facebooka ni slučajno, ali zato koristimo recimo e-twinning, dakle društvenu mrežu koja je namijenjena za obrazovanje i u nju uključujemo već i mlađu djecu. Osmislili ste projekt Be Smart, Be Safe, za koji ste dobili 22.500 tisuće eura. Kakav je to projekt? Tko su vam partneri? Što ćete tijekom 2 godine raditi? Radi se o međunarodnom Comeniusovom projektu. Tema je sigurnost djece na internetu. Partneri su nam škole iz Italije, Švedske, Francuske i sa Cipra. I zajedno sa partnerima ćemo tijekom te 2 godine osmišljavati obrazovne sadržaje koji govore djeci kako recimo koristiti pametnu elektroničku poštu, kako izbjegavati zamke društvenih mreža, koje je odgovarajuće ponašanje, kako primjereno i sigurno koristiti internet. Imat ćemo i već smo imali radionice gdje djeca raspravljaju o dobrim i lošim stranama društvenih mreža, gdje rade kvizeve kojim svojim vršnjacima daju savjete i ujedno propituju njihovo znanje o raznim temama iz područja sigurnosti. I kakva je uopće osnovna škola Veliki Bukovec, koliko utječete na lokalnu zajednicu, koliko se roditelji angažiraju u radu škole i obrazovanju svoje djece? Pa evo najsvježiji primjer je kad smo mi prije 2 tjedna imali 25 gostiju iz ovih spomenutih 4 zemlje. Roditelji su ugostili naše učenike goste i sve zajedno, cijela škola, cijela zajednica se brinula za te goste. To znači da osim sadržaja koji su vezani uz naš projekt, pokazali smo im pravo hrvatskog gostovanja
gostoprimstvo. Dakle, obitelji su se potrudili da oni isprobaju domaću hranu. Recimo, baš su nam rekli da moramo kukuruzni kruh ponijeti sa sobom kad odlazimo u posjet. Djeca su prošetala i Ludbregom i Varaždinom i Velikim Vukovcem. Dakle, vidjeli jedne kulturološke aspekte Hrvatske, odnosno ovog dijela sjeverozapadne Hrvatske. Naša škola je seoska škola, ja obično kažem mi smo na kraju županije i puno polažemo u komunikaciju s roditeljima. Tako da imamo i radionice u kojem roditelje poučavamo o sigurnosti na internetu, a ne samo djecu. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas u Panorami. Doviđenja do sutra.